A procjena utjecaja podvodne buke na živi svijet pod morem, odnosno na morsku faunu i ekosustav sjevernog Jadrana, zadaća je europskog projekta Soundscape, vrijednog 2 milijuna i 100 tisuća eura, koji zajednički provodi 8 partnera iz Hrvatske i Italije. Krajnji je cilj da se temeljem istraživanja koje će trajati godinu dana, prvi put naprave mape buke po mjesecima i sezonama. Sjeverni Jadran je pod velikim utjecajem rastućeg pomorskog prometa, turističkih aktivnosti i eksploatacije prirodnih resursa, što izravno ugrožava biološku raznolikost. Koji su godišnji intervali u kojima je podvodna buka najizraženija, pokazat će podaci nove mreže mjernih podvodnih postaja. Mi planiramo u sklopu ovog projekta nabaviti 9 instrumenata za mjerenje morske buke i koje ćemo staviti godinu dana, znači 12 mjeseci na 9 različitih lokacija, a neke su u blizini prolaza kargo brodova. Uključit će se i stručnjaci Nastavnog zavoda za javno zdravstvo. Mjerenje će se odvijati od strane naših projektnih partnera iz Splita i iz Italije, ali mi ćemo biti suport i podrška u, znači, ispitivanju i mjerenju u sjevernom Jadranu. Mjerenje podvodne buke iznimno je važno za budućnost. Svjesni smo da se buka koja se stvara na talijanskom dijelu Jadrana prenosi i na hrvatski dio. Među partnerima je i Lošinski institut Plavi svijet, koji je već istraživao utjecaj buke na dupine i morske kornjače. Mi smo započeli 2003. godine monitoring na 10 postaja u Cresko-Lošinjskom akvatoriju, baš u ovom području koje je sada u stvari Natura 2000 područje zbog važnosti za upravo za vrstu dobri dupin. Utvrdili smo da se ljeti recimo pomiču od obale, od ovih nekakvih važnih pomorskih pravaca, jer su na tim pravcima, dakle, plovila najfrekventnija. Tako bi se uskoro i na moru mogli pojaviti morski znakovi, koji će sve nas upućivati da ne ugrožavamo i čuvamo život bića kojima je more dom.